Dobar vam dan. Prošli tjedan je bio tjedan Crvenog križa. Oni koji nisu znali, a nešto su slali na pošti, nužno su saznali. Naime, svaka pošiljka odaslana u unutarnjem poštanskom prometu bila opterećena doplatnom markicom Crvenog križa od 1,55 kuna. Pa onaj koji je slao račune partnerima, ako je imao 10 tih računa, to mu je bilo 15,5 kuna, 100 računa je već 155 kuna, nije tako malo. Nekom je to na čast da može pomoći Crvenom križu i svima onima kojima Crveni križ pomaže. Drugomu je to pak previsoka cijena poštanske usluge, pa je mogao izaći van iz pošte i ta svoja pisma jednostavno baciti u poštanski sandučić, pošta ih je dužna distribuirati i na taj način zaobiđe tu zakonsku obvezu plaćanja doplatne markice. Ima još nekoliko nesuvislosti u zakonskom rješenju. Naime, ako šaljete pismo izvan zemlje, ne morate kupiti doplatnu markicu, samo ako ga šaljete unutar zemlje. Već sam rekao, ako ne želite platiti, izađete, ubacite u sandučić, opet mora ići. Nesuvislo je, na primjer, i to da vam je pošta napisala cjenik svojih usluga, vi pristajete na taj cjenik, želite platiti po cjeniku, a oni kažu nećemo vam uzeti pismo ako ne platite još 1,55 za Crveni križ. Sad vi možete na to pristati, u pravilu svi pristaju, ali možete reći ne, zahtijevam da mi naplatite točno onoliko koliko piše u vašem cjeniku. I sad dolazi do sukoba nekakvih zakona, dolazi u pitanje i ravnopravnost klijenata na tržištu, jesam li ravnopravan ja ako plaćam 1,55 kuna više na šalteru nego neko drugi ko će ubaciti samo u sandučića, dobit ćemo istu uslugu. Dakle, postavlja se nekoliko bitnih pravnih pitanja. Prvo pozdravljam pored sebe Marka Đukića, predsjednika gradskog odbora Crvenog križa Osijek, ali i županijskog odbora. Županijski ravnatelj, volonter, a profesionalac u gradskom društvu Crvenog križa. Ravnatelj Crvenog križa. Dobro došli. Također. Dugo niste bili u emisiji, ali evo, živi smo, radimo, aktivni smo, imamo o čemu pričati, to je najvažnije. I evo, prije nego budemo otvorili srž ove teme, moram iskoristiti nekoliko minuta prilike za razgovor s Matom Palićem, našim doktorom s Pravnog fakulteta, ustavnopravnim stručnjakom, koji sad ima vremena jer ga već čekaju studenti na predavanju. Evo, par minuta će izdvojiti za nas. Mato, dobar dan. Dobar dan vama, vašem gostu i svim gledateljima Osječke televizije. Eto, ima li nekakvih ustavnopravnih dvojbi oko ove obveze plaćanja doplatne markice? Nije sad tu bitna cijena, nije bitna ni svrha. Naravno, svrha je plemenita, humanitarna, cijena nije visoka. Naravno, kad su velike brojke u pitanju, troznamenkaste recimo brojke pismovnih pošiljki, onda cijena bude i poprilična, kako kome. U pitanju su sad principi. Je li došao u pitanje princip ravnopravnosti na tržištu time što neki moraju platiti markicu, oni koji bacaju sandučić ne moraju, oni koji šalju izvan zemlje ne moraju, oni koji šalju u zemlji moraju? Kako to izgleda? Naravno da je. Nije prihvatljivo korisnike iste vrste usluga stavljati u različit položaj, ovisno o tome da li se usluga konzumirana na šalteru, dakle pošte, kad je obvezno plaćanje dodatka u ovom iznosu koji ste vi spomenuli, koji je za dobru svrhu i plemenitu i tako dalje, i oni građana koji mogu to zapravo izbjeći na način da ubace svoju pismenu pošiljku u poštanski sandučić koji se nalazi neposredno na ulazu u poštu i to izbjegnu. To pokazuje da postoje dvije skupine ljudi koji konzumiraju istu uslugu, ali pod različitim uvjetima, čime se narušava ustavni princip jednakosti pred zakonom. To uopće napraviti, a da bude ustavno pravno prihvatljivo, mora bi postojati legitiman cilj i proporcionalnost u mjeri. Toga nema u ovoj konkretnoj situaciji koju ste ni vi naveli.
ovo odvajanje slanja pismenih pošiljka za inozemstvo i samo unutarnjem prometu, to je sad na granici, ali situacija da neki moraju platiti uslugu na jedan način, a drugi ju mogu izbjeći platiti na isti taj način, a dobiti istu kvalitetu usluge, neupitno dovodi u pitanje kvalitetu zakonskih rješenja koja se na to odnose. Pošta bi bila dužna, po mom mišljenju, na nekakvom obavijesti dati do znanja da se u vrijeme kad se provodi akcija prikupljanja dodatnih sredstava za Crveni križ i potrebe Crvenog križa, sve mora ići preko šaltera, jel? Da bi se onda izbjegla ova varijanta da neko ubacuje sandučić pa ne plaća ovaj koji je na šalteru plaća. To bi bila jedna mogućnost po kojoj se zapravo korisnici poštanskih usluga ne bi dovodili u različit položaj. Da, samo nema svugdje šaltera, a poštanskih sandučića ima znatno više nego šaltera, nekome su bliže sandučići i tako dalje, tako da... To bi onda se moglo izbjeći tako da se za to razdoblje definira da će se poštanski promet odvijati uz plaćanje dodatne markice, jer traje akcija prikupljanja sredstava, pa se ta markica može kupiti na mjestima gdje se inače mogu kupiti i opet se može naći nekako rješenje. Ovo rješenje postojeće je loše, bez obzira na to što je pozitivna namjera i pozitivna pobuda da se pomogne Crvenom križu prikupljanje novčanih sredstava, znamo što Crveni križ radi, odnosno što bi on trebao raditi, nije prihvatljivo da jedni plaćaju, drugi ne plaćaju, a radi se o istoj usluzi. Ja, što bi se dogodilo ako u tom slučaju, kad bi to tako bilo regulirano, netko ubaci pismo u poštanski sandučić, pošta ga je dužna distribuirati jer je na njemu markica, čovjek nije znao ili jednostavno nije htio poštivati propis da kupi doplatnu markicu, je li pošta dužna distribuirati takvo pismo u tjednu u kojem po zakonu o Hrvatskom Crvenom križu mora zalijepiti i doplatnu markicu? Ne bi bila dužna, ali stvar je pošta da na pravilan način obavijesti javnosti korisnike njenih usluga na koji način će ići distribucija poštanskih pošiljki u tom razdoblju. Onaj koji svjesno ne kupi dodatnu markicu, zapravo ne pristaje da ona bude pošaljena, njegova poštanska usluga ne bude u potpunosti riješena i to je nešto drugo. Kažem, ova situacija gdje neki znaju, neki ne znaju, pa onda se ovi snađu za tih 1,5 razlike, pa predaju u poštanski sandučić, jednostavno nije ustavno-pravno prihvatljiva u nikakvom pogledu, jer imamo, kao što sam rekao, dvije skupine korisnika usluga koji plaćaju različito istu vrstu i razinu usluga. I sad ona je zamišljena situacija da klijent pristane na uvjete, na cjenik koji je pošta objavila u svojim prostorijama, a pošta mu ne želi po tom cjeniku izvršiti uslugu dok ne uplati i doplatnu markicu. Je li to zakonito? Pa ako je ta akcija predviđena zakonom, doduše drugim, ne onim koji se odnosi na rad pošte Hrvatske kao pravnog subjekta i ako je to pravno pokriveno na takav način, onda je moguće da se ispunjenje one osnovne usluge za osnovnu cijenu dodatno uvjetuje još jednom takvom situacijom. To ne bi bilo sporno, samo mora biti na pravilan način regulirano i što je važno, morali bi korisnici usluga biti o tome pravovremeno i potpuno obavješteni. Da. Eto, kako se na naizgled beznačajnom slučaju mogu napipati nedosljednosti u hrvatskom zakonodavstvu, nespretno riješene zakonske odredbe i kako mogu u stvari izazvati nepotrebne i troškove i nepotreban posao institucijama koje su tako zatrpane silom kojekakvih banalija pa ne mogu raditi neke ozbiljnije poslove. Ali eto, mi smo izvadili taj primjer čisto da pokažemo kako se i na jednom najizgled nevažnom problemu u stvari mogu sučeliti pravnička koplja. Tako je. Da. Hvala lijepo na pojašnjenjima i sretno na predavanju. Hvala i vama na pozivu. Doviđenja. Evo, gospodine Đukiću, bez ikakve namjere da dovodimo pitanje humanitarne ciljeve i plemenitost, doplatne markice i sve skupa, ali očito zakonska rješenja baš nisu najspretnija, jer evo, dovode u pitanje jednakost na tržištu, omogućavaju određena zaobilaženja tog zakona. Jeste li se vi možda kad u praksi susreli s nekim problemom ili to svi plaćaju uredno? Pa evo,
Prije svega ja vrlo cijenim mišljenje gospodina Palića jer znam iz drugih situacija da je on jedan ustavno-pravni stručnjak koji sasvim sigurno sa stručnog aspekta i pravnog razmatra ovu problematiku i apsolutno je u pravu. Međutim, nije vam Crveni križ baš ta organizacija koja će cjepidlačiti oko toga da li je netko uplatio ili nije. Zakonsko rješenje je takvo kako je. Mi ne donosimo zakone, mi smo eventualno konzultirani u vrijeme pripreme samog zakona. Možemo dati svoje mišljenje, ali ministarstvo nadležno je predlagatelj zakona, naravno nakon vlade i koordinacija i tako dalje, već po proceduri. Hrvatski sabor donosi zakon. Nije nemoguće napraviti izmjene, da se razumijemo, ali eto, ima i drugih propisa koji su sa možda još gorim rješenjima. Tako da, evo, koliko ja znam, i naši u Hrvatskom Crvenom križu u Nacionalnom društvu nisu se posebno žalili na provedbu zakona. Znamo da na našem području nije bilo nikakvih primjedbi od građana, pa samo možemo koristiti priliku i u ovoj emisiji zahvaliti se svim građanima koji su i na ovaj način uplatili. Jer, znate, u posljednje dvije godine, posebno u posljednje dvije godine, pretprošle godine poplave, ove godine je, odnosno prošle godine, izbjeglička kriza, su pokazale da zapravo građani su spremni na mnogo veća odricanja i mnogo više davanja i s ponosom mogu reći u ime Gradskog društva Crvenog križa, ali tako se razmišlja u cijelom Hrvatskom Crvenom križu, da zapravo nije postojao građanin koji nije želio pomoć u bilo kojem okviru u odnosu na ono što se od njega tražilo. Dala se mogućnost i prikupljanja novčanih sredstava i mogu reći da je Hrvatska bila primjer, odnosno Hrvatski Crveni križ u ovoj krizi s poplavama 2014. primjer u nacionalnim društvima, 193 su nacionalna društva u svijetu, po kojem se za tako kratko vrijeme prikupilo 80 miliona kuna. Mogli smo se uspoređivati... Koliko? 193 nacionalna društva? 193 nacionalna društva u svijetu. I 115 milijuna članova. Da. To sam našao. I sad, zamislite, jedna mala Hrvatska je prikupila 80 miliona za manje od mjesec dana i putem telefona i donacija. Pa da, vidjeli smo koliko je veliko srce naših ljudi i sinoć u akciji Hrvatskog radija televizije za obnovu Vukovarskog vodotornja, kada je skupljeno 1.200.000 kuna, eto, za jednu večer, za koliko, 3,5 sata otprilike, koliko je akcija trajala. Dakle, mi nismo nikada upitni kad treba pomoći. Međutim, zaintrigirala me ova tema jer me poštanska službenica nije pitala želim li pomoći, nego je rekla moram pomoći. Ja sam pitao je li to alternativno, ili ja mogu i reći da neću markicu. I sam je pitao zato što nisam htio, nego me zanimalo. Ne, kaže moram. I onda mi je to bilo, ajde, moram, u redu, poslat ću ova pisma koja sam donio, moram platiti, dobro, ali me kopkalo stalo zašto moram. Ako je nešto humanitarno, zašto ja moram? S druge strane, odmah sam shvatio da sam mogao otići u sandučić, baciti, onda ne bi morao. Šta bi se onda dogodilo? Dakle, vidim da je nedorađeno, kao što šta kod nas što je nedorađeno. To je jedna banalna stvar, neznatna da bi se o njoj radila emisija, ali želio sam pokazati, eto, i kako na ovakvim primjerima nismo u stanju doneti relevantan zakon koji bi kvalitetno riješio taj slučaj, nego evo sad kad bi se neko uhvatio mak na konac tjerat, onda bi dokazao da je zakon protuustavan jer dovodi klijente u različit položaj. Da, ja koliko znam, Hrvatska pošta je značajno uznapredovala u toj korporativnoj, ali i u komunikacijskoj liniji i mislim da ne znam, u ovom vašem slučaju odgovor poštarice ili poštara ili službenika na pošti nije onakav kakav se zamišlja na razini Hrvatske pošte. Međutim, ovo je
predmet za malu igru prava i da, pa tako sam pravnih mogućnosti. Jel? Vi ste apsolutno u pravu, jer kad stavite u poštanski sandučić u kovertu, ona će biti odaslana jednako kao i kad doplatite i markicu. I nema načina da mi se nametne da platim. Upravo je to. Da. Ali mi polazimo doista od toga da veliki broj građana pomaže drugi način. Problem s vama, problem je sa zakonodavcem. Dakle, meni je motiv za današnju emisiju bio Tjedan Crvenog križa, a ovo je bio jedan od dodatnih motiva i nešto što je intrigantno, što pokazuje eto na koji je to način riješeno. Čak do prije 2 godine čini mi se da je bilo riješeno samo kroz Hrvatsku poštu, a ne i kroz druge javne operatere. Dakle, imamo mi, ne znam, DHL, imamo City Express, na razne načine se može slati pošta, ali samo je Hrvatska pošta naplaćivala markice do prije 2 godine i time je bila tržišno nekonkurentna u stvari s ovim drugim. A sad, unazad 2 godine je uređeno za sve operatere. Da, sa Ministarstvom financija se dogovorilo da se zakon primjenjuje, pa je onda posebno obavljeni su razgovori sa svim ostalima, dobili su upute, dakle da ravnomjerno svi sudionici, ajmo tako reći, u raznosrenju pošte i pošiljki, bez obzira da li se samo radi o pošti, sudjeluju na način kako je to predviđeno zakonom. Tako da zapravo i nema problema s tim u ove posljednje 2 godine. Ali ono što mogu reći, imamo 3 tjedna koja su određena zakonom. To je Tjedan Crvenog križa koji je uvijek od 8. do 15. svibnja, onda Tjedan borbe protiv tuberkuloze u rujnu od 14. do 21. rujna i Tjedan solidarnosti od 8. do 15. prosinca. U tim tjednima se svako na svoj način, određeno je zakonom, prikupljaju sredstva, ali ona nisu značajne, jer recimo dio koji mi u Gradskom društvu Crvenog križa uknjižimo kao recimo odraz aktivnosti kroz taj tjedan, prošle godine smo imali 8.500 kuna ukupno za Gradsko društvo Crvenog križa Osijek. Znači, to su mala sredstva, a potrebe su daleko veće uopće. Koliko dobijete od onih škrabica u raznim uredima, šalterima? I to vam je od mjeseca do mjeseca, ali recimo 1.000 do 2.000 kuna, to je maksimum. Pa to više vremena i energije potrošite brojeći taj novac nego što... Da, mi kao Crveni križ ne želimo prije svega obezvređivati naše kune i lipe, ali je vrlo često manipulativni dio daleko skuplji od onoga koji se prikuplja, a imamo i situacija da se te škrabice ukradu, pa to prijavljujemo policiji, pa onda nije to iznos ispod 1.000 kuna, pa se to ni ne istražuje, ali jer ima svakakvih ljudi. Međutim, jednostavno ne želimo da se lipa baca, neka se stavlja u škrabicu, ima tu i drugih tih kasa koje su od drugih humanitarnih organizacija, pa nek se građani odluče kome će. I u svakom od ta 3 tjedna se prikuplja novac? Da. Na isti način ovako? Da. Na sličan način. Recimo, u Tjednu solidarnosti je uplata 3% karte, autobusne, ne znam, ulaznice u kazalište, kino. U kazalište, navodno ne. Odnosno, samo javne priredbe. Javne utakmice, kino, predstave. Da, javne priredbe. I netko to primjenjuje, netko ne. A dobro, teži je način za utvrđivanje da li se nešto primjenjuje, jer je jednostavno prevelik broj pravnih subjekata koje bi se trebalo kontrolirati, a mali je efekt od te kontrole. A kakvu kontrolu imate u tom Tjednu solidarnosti nad javnim događajima, nad tim priredbama, utakmicama? To je u nadležnosti Hrvatskog Crvenog križa, međutim idu obavijesti prema subjektima koji to organiziraju, podsjeća se na Tjedan solidarnosti i putem medija. Pa evo, to je ovo što sam spomenuo za prošlu godinu, da je bilo ukupno... A dobro, jel dobijete šta, recimo, od utakmice NK Osijeka? Oni prodaju par stotina ulaznica, valjda, po utakmici nekad i više. Vrlo rijetko. Šta, rijetko prodaju ili rijetko dobijete? Rijetko dobijemo. U zadnje vrijeme su i mali brojevi. Da, pa dobro. Kuna je kuna, ne? Da, to je. Ne znam koliko je ulaznica sad. 30 kuna ili koliko? Nemam pojma, uopće nisam išao na utakmice, ne pamtim. Da. A kino predstave imamo tu, recimo... Da, Sinestar u Portanovi, oni su redoviti platiše. Bilo je u Evenju Molu, tu niste dobivali? Nismo.
Da. A od kina u gradu, u ranije. I tu ima kino isto, predstava. To je sve skupa tih 8.500 kuna. Da, da. Ali ne, mene zanima, da. Jel oni plaćaju uopće? Nakon obavijesti se plaća. Jer pronašao sam u zakonu o Hrvatskom crvenom križu da je novčana kazna od 10 do 50 tisuća kuna za pravnu osobu koja ili ne naplati ovaj dio za vas, za Crveni križ, ili naplaćena sredstva ne proslijedi Crvenom križu. Od 10 do 50 tisuća kuna. A za službenu osobu koja to ne učini od 5 do 20 tisuća kuna. A to se nikad nije naplatilo. Nije Hrvatski crveni križ nadležan za ni izricanje kazni, ni kontrolu. Nego jednostavno u jednoj primjerenoj komunikaciji sa pravnim subjektima dolazimo do tih sredstava. Međutim, ministarstva su nadležna za da, pa oni neće provjeravati, ali vi recimo znate, da. Ako niste nikad dobili sredstva od, ne znam, nekog sportskog kluba koji održava redovite utakmice, onda ga možete prijaviti. A imate ono da su u posljednje vrijeme svi klubovi u vrlo teškom položaju i da jednostavno se neke stvari prešućuju. Tu ste vi solidarni prema njima. Pa ne mogu reći solidarni, ali vrlo često su računi ili blokirani ili prazni kod da. Većine klubova. A što ovaj tjedan solidarnosti, tjedan borbe protiv tuberkuloze? To je u rujnu. Da. Jel imamo mi još tuberkuloze? Iznenadili bi se. U posljednje vrijeme tuberkuloza u našem stanovništvu raste. Mi sad nismo se pripremili posebno za ovu temu, ali vi možete i kroz ovu emisiju, ali i druge možete zvati stručnjake iz Zavoda za javno zdravstvo koji mogu o tome sasvim konkretno, odnosno konkretnije govoriti, ali nažalost tuberkuloza je u porastu i to baš posljednjih godina. A znamo da je svojevremeno, još prije 50-ak godina, bio jedan od uzročnika smrtnosti uopće u svijetu. I kako vi to sprečavate onda? Taj tjedan se koristi prije svega za promidžbu i stvaranje u javnosti percepcije da je tuberkuloza bolest koja je među nama. Mi u Crvenom križu uglavnom se u dogovoru sa kliničkim bolničkim centrom i sa Zavodom za javno zdravstvo orijentiramo na istupe u medijima da se zna da je tjedan borbe protiv tuberkuloze i da se vrši promidžba kroz medijske napise, emisije, razgovore. Onda dobijamo odgovarajuće brošure iz Hrvatskog crvenog križa pa ih prosljeđujemo osnovnim i srednjim školama da bi se djeca informirala, da bi to unijeli u obitelj, da obitelj o tome razmišlja, jer ne znam, treba znati od higijene pa do same zdravstvene zaštite što je potrebno učiniti u tim situacijama ukoliko se posumnja, najbitnija je redovna zdravstvena kontrola. Dakle, prvenstveno je taj tjedan zbog promidžbe, a onda eto, dešava se i to da se koristi za uplatu odgovarajućih sredstava i znam da se onda ta sredstva koriste upravo da. Za A je li to neka tradicija kod nas borbe protiv tuberkuloze? Ili ima puno ozbiljnih bolesti na koje bi vrijedilo ukazivati? Ima Hrvatski crveni križ se bavi prevencijom svih praktično vrsta bolesti. Posebno da, ali nemate prevencija, akcije ni za jednu? Imamo prevencija ovisnosti, prevencija HIV-a, da, prevencija debljine. Sve je to manje više u programu Crvenog križa, ali samo nemate tjedan. Nema tjedna, ali postoji recimo dan borbe protiv ili mjesec borbe protiv ovisnosti, pa mjesec borbe protiv odnosno dan HIV-a i ti dani se koriste kao dani za podsjećanje da je to među nama i različite preventivne akcije da. Provode se na cijelom području Hrvatskog crvenog križa. Dobro. E, sad nadam se da su kolege završili s montažom priloga. 10-ak minuta sam razgovarao s Robertom Marktom, izvršnim predsjednikom Hrvatskog crvenog križa. Naravno, uvijek preferiram uživo razgovor i 99% takvih razgovora u emisiji idu uživo.
ali čovjek jednostavno ne može, ima neodgodive obveze baš u vrijeme kad ide emisija, pa smo mi neposredno prije emisije snimili taj razgovor i nadam se da je prilog pripremljen i da možemo čuti kako na ove probleme o kojima smo mi pričali gledaju u središnjoj organizaciji Crvenog križa. Oni imaju puno više podataka nego vi na terenu i zanimljivo je čuti kako gledaju na ove segmente sa različitih aspekata. Ima tu dobrih i zanimljivih podataka, pa molim kolege da puste taj prilog. Za 10 minuta se opet vidimo ovdje iz studija. Dobar dan, gospodine Markt. Dobar dan vama i gledaocima Osječke televizije. Evo, tjedan Crvenog križa je prošao, to je jedan od 3 tjedna u godini tijekom kojih građani pomažu funkcioniranju Crvenog križa. Koliko Crveni križ prikupi sredstava na taj način, posebno s obzirom na to da ih prikuplja putem Hrvatske pošte, a znamo da posljednjih godina Hrvatska pošta u stvari sve manje posluje i prelaskom građana na elektronički način komuniciranja u stvari i vaši su prihodi sve manji. Pa evo, ja se mogu zahvaliti na ovakvom pitanju jer upravo je to prilika da našim građanima pojasnimo da Hrvatski Crveni križ se ne financira, kao što to većina misli, sa budžeta države, niti sa bilo kakvih pozicija unutar ministarstava. Naš dominantan prihod su upravo markice, odnosno prihodi koje dobivamo od naših građana. Pa ja ovim putem zahvaljujem svim onim hrvatskim građanima koji su tijekom proteklog tjedna slali svoje razglednice ili pisma i na taj način kroz kunu i 55 lipa koji su doplatili marku Hrvatskog Crvenog križa, pomogli da sve one aktivnosti koje pratimo kroz prvenstveno ove aktivnosti u krizama, u pred prošlogodišnjim poplavama, u prošlogodišnjoj migracijskoj krizi, da budu provedene na ponos svih nas i države u kojoj živimo. Ono što vrijedi napomenuti je da postoje model, da je model financiranja putem markica unazad 2 godine temeljem novog zakona obavezan svih pružatelja poštanskih usluga, jer do, kao što rekao, unazad 2 godine samo je Hrvatska pošta naplaćivala doplatnu marku. Ovim modelom smo izjednačili sve pružatelje poštanskih usluga kako bi imali iste cijene u tom tjednu. Nešto što definitivno vrijedi napomenuti je da naši građani koji izričito su protiv toga imaju uvijek 2 mogućnosti, to je ili odlučiti svoju pošiljku uputiti naredni tjedan kada ne postoji više obaveza doplatne marke, ili u tom tjednu uplatiti dodatno kunu i 55 lipa i na taj način pomoći aktivnosti Hrvatskog Crvenog križa. Da. Ili izaći iz pošte i baciti u poštanski sandučić i izbjeći obvezu plaćanja doplatne marke. Dovodi li to onda na neki način građane u neravnopravan položaj? Pa, Hrvatski Crveni križ je zahvalan svakom građanu Republike Hrvatske koji se odluči kupiti doplatnu marku u ta 3 tjedna u godini. Onima koji to ne žele, mi možemo samo reći da nam je žao što nisu prepoznali naš izniman trud i rad i našu prisutnost tamo gdje se pruža pomoć. Da li netko konzumira tu mogućnost da izađe iz pošte i ubaci poštanski sandučić, ja sam siguran da da. Siguran sam da postoje oni koji možda odluče pričekati tjedan dana, ali na to, nažalost, mi u Hrvatskom Crvenom križu ne možemo utjecati, niti smatramo da bi trebali, jer ipak naša aktivnost je dobrovoljna, kako kroz volontiranje, pa tako i kroz financijsku kontribuciju koju netko poželi učiniti ili svoj novac kanalizirati putem Hrvatskog Crvenog križa ka onima kojima je ta pomoć najpotrebnija, ali kažem, to je osobni izbor i mi na to ne možemo utjecati. Kad nemate ovakve velike probleme kao što je lani, kao što su lani bili migranti, preklani poplava, na što onda odlazi taj novac?
zapošljavanja geronto domaćica putem javnih radova, gdje su brojni gradovi i jedinice lokalne samouprave putem Hrvatskog zavoda za zapošljavanje zaposlili određeni broj geronto domaćica koje su, nazovimo to, prepustile onda Hrvatskom crvenom križu. Hrvatski crveni križ ih je naravno prihvatio i uputio da pružaju pomoć osobama treće životne dobi. Ono što recimo nije tu bilo definirano je putni troškovi za geronto domaćice iz društva Crvenog križa do kućnog praga osobe koja je preko 65 godina, lošega zdravlja ili živi sama ili živi u teškim uvjetima. E sada, tu je Hrvatski Crveni križ, tu su naša društva koja onda to rješavaju na način da pokrije taj dio troška, tako da u principu krajnji korisnik niti ne zna kakva je problematika i ne bi naravno trebao znati, ali takvih, ja ću to nazvati rupama, ima bezbroj u našim aktivnostima gdje se u tim slučajevima taj novac investira u aktivnosti i mi kao neprofitna organizacija humanitarna taj novac koristimo za pomoć onima kojima je pomoć najpotrebitija. Možete li otprilike reći koliko godišnje Crveni križ skupi putem doplatnih markica? Pa to se kreće između 8 do 10 milijuna kuna. Negdje sam čuo podatak, ne mogu jamčiti da je provjeren, ali eto, možda je paušalno dan, da inače Crveni križ u svijetu troši oko 40% svojih prihoda na vlastiti pogon, dakle na plaće djelatnika, na režijske troškove, na, ne znam, vozila i takve stvari. Pa naravno, stvari, mi smo ovdje isto tako financiramo i iz dijela novca kojeg prikupimo kroz doplatne marke, financiramo naš takozvani hladni pogon, znači to su upravo ti ljudi koji osmišljavaju edukacije i programe koje se provode na terenu. Naravna stvar da ti ljudi moraju primiti svoj dohodak i da ne postoji nekakav treći ili sedmi izvor iz kojeg mi prikupljamo novac samo za plaće, već je to uvijek na nivou godišnjeg plana jedna kombinacija nekih od izvora. Napominjem da Hrvatski crveni križ ima i određene izvore financiranja kroz pružanje usluga. Napomenuo sam edukaciju, tu imamo isto tako i određene usluge koje pružamo našim društvima gdje se ostvari isto određeni profit, jednako tako i neke izvore koje smo sada koristili u krizi. Izvori su međunarodnog karaktera, pa onda se taj novac prikupi kroz međunarodni apel. U međunarodni apel sva nacionalna društva cijeloga svijeta koja to žele uplaćuju, onda taj novac koristi nacionalno društvo koje je ugroženo. U ovom slučaju je to bila Republika Hrvatska. Prošle godine smo raspisali međunarodni apel po prvi puta u povijesti upravo zbog migrantske krize i u taj apel su brojna nacionalna društva uplatila svoj novac i iz toga smo mi financirali naše aktivnosti, plaćen novo zaposlenih ljudi koji su bili uključeni kao prevodioci u transitnom centru i koji su radili na distribuciji pomoći koju smo pružali. Tako da evo, snalazimo se na razne načine i još jedno ponavljam, zahvalni smo za svaku kunu hrvatskim građanima koji prepoznaju našu aktivnost i na taj način pomognu rad Hrvatske. I evo, samo za kraj još, s obzirom na to da se, kao što sam već rekao, posljednjih godina dopisivanje seli u elektroničku sferu, najviše prometa na poštanskim šalterima ili sandučićima prave računi, poslovni računi koji se šalju partnerima. E sad, budući da je vlada najavila jednu od svojih reformi ukidanje žiga i uvođenje elektroničkih računa, više neće biti potrebno niti slati račune na papirima i na kovertama, pa će se, pretpostavljam, promet na poštanskim šalterima dodatno smanjiti. Jeste li spremni na tu pojavu? Jeste li procjenjivali koliko će ova akcija Crvenog križa putem doplatnih markica izgubiti takvom uvođenjem takve prakse, a opet praksa je nužna, ona je jednostavno ide u korak s vremenom. I kako ćete to kompenzirati? Pa ne
samo da smo svjesni problema smanjenog pritoka novca od klasičnih poštanskih maraka, nego smo napravili tijekom prošle godine jedan iskorak gdje smo sa tvrtkom Moj e-račun 27. ožujka 2015. godine predstavili prvu evropsku i svjetsku humanitarnu elektroničku marku. I to u prezentaciju smo imali u uredu Hrvatskog crvenog križa ovdje u Zagrebu, gdje smo toj tvrtki koja je počela provoditi aktivnosti slanja e-računa omogućili da svojim klijentima na dobrovoljnoj bazi pruži mogućnost da se doplatna marka doplati uz onaj iznos koji se plaća tvrtki koja je takozvani provider e-računa. I u tom dijelu planiramo tijekom narednog perioda definirati koji bi to bili tjedni. Nismo još dogovorili da li bi to bila permanentna aktivnost. Znači, to je sve isključivo na volonterskoj bazi. Znači, one tvrtke koje u sklopu svog društveno-odgovornog poslovanja imaju mogućnost i želju humanitarno djelovati, da ne sjedimo mi u našim uredima i da ne čekamo da oni nas prepoznaju kao najveću i najmoćniju humanitarnu organizaciju, već na neki način da mi tim putem uđemo u njihov svijet i da im ponudimo tu mogućnost. Želimo i na taj način osigurati našu opstojnost i u narednom periodu takozvano e-budućnosti koja nas sve čeka, kako nas u Hrvatskom crvenom križu, tako i sve građane Republike Hrvatske, kako bi osigurali da naše aktivnosti ne dođu pod znak pitanja, već da i dalje možemo pružati pomoć ljudima i brinuti o očuvanju zdravlja i na neki način i sigurnosti naših građana. Evo, puno hvala na razgovoru, gospodine Markt. Hvala i vama. Doviđenja. Evo nas natrag, možda je malo statično za televiziju bio ovaj razgovor malo prije, ali šta da radimo, morali smo ga snimiti prije. No, eto, imamo koliko, nekih 7-8 minuta, ne, 40-50, imamo 12 minuta otprilike, 12-13 minuta za vaše javljanja, ako želite nešto reći, pitati, zamijetiti, zamjeriti, kako god vam drago. Broj ćete vidjeti svakog trenutka na ekranu. Eto, već nas neko zove. Halo, izvolite. Bilo je na trenutak zasjelo. Halo. Halo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih trebao gospodina pitati, ja bih prvo Crveni križ ukinio. Oni zašto? Oni će nakupe milijone, onda pola podijele među sobom. Pa evo, ovaj gospodin ravnatelj ima 12 do 15 tisuća plaću. A ljude šalje od kuće za kuće da prose za Crveni križ. Pa ovaj gospodin što sjedi ovdje, on je 20 godina već u Crvenom križu. A biraju ga? Da mu nije dobro, ne bi on tu sjedio. Bira ga njegova skupština. I nikada više na telefonu, neka sad daju telefonski broj da imamo koliko će nakupiti novaca posle onih poplava. Kad su smuljali novce i pola su oni što su ljudi dali nestalo. Sramota. Dobro, hvala vam lijepa na javljanju. Eto, imamo uvijek i nekoga koji ima... Ne, poštujem mišljenje gospodina. Nešto kritično za reći, da. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Samo moram gospodina ispraviti. Ja sam 46 godina u Crvenom križu. Od toga 26. godina profesionalac. U Crveni križ sam došao kao već sa 20 godina volonterskog rada. 91. sam se uključio profesionalno u Crveni križ. Odradili smo jedan enorman posao, zajedno cijeli tim. Neka gospodin zna da je Osijek bio najveći prognanički grad u Republici Hrvatskoj, da u odnosu na broj stanovnika
je gotovo 50% ne, bilo prognanika. Crveni križ neupitno ima svoje mjesto u društvu. Tako da on može imati, može imati o meni kakvo god hoće mišljenje, ali mora znati jednu stvar, da su nedavno, prije mjesec dana, bili predsjednik, izvršni predsjednik Hrvatskog Crvenog križa u Osijeku na predstavljanju aktivnosti u prošloj godini i da su nas oni ocijenili kao najbolji Crveni križ u Republici Hrvatskoj. Dakle, nije moja ocjena. A što se tiče ukidanja Crvenog križa, on ima pravo na svoje mišljenje. Međutim, Crveni križ ove godine u Hrvatskoj slavi 138. godinu postojanja. To je jedna od najstarijih svjetskih pa i hrvatskih organizacija. Da ga nema, moralo bi ga se izmisliti, bez obzira da li postoje i druge organizacije koje rade slične poslove. Ali vidite, ovo kopka ljude otprilike. I ja sam pitao, ja sam čuo da 40% prikupljenih sredstava se troši za unutarnje potrebe, za organizaciju Crvenog križa. Gospodin Mark je nešto objašnjavao koje su to potrebe, da kako? Pa evo, gledajte, ja mogu reći na osječkom primjeru. Od ukupno cirka 8,5 miliona kuna koliko Osječki Crveni križ ima sredstava ili prikupi tijekom jedne kalendarske godine. Prošle godine je za plaće otišlo 2 miliona, znači nije 40% od ukupnih sredstava, znači to je manje od jedne četvrtine. S druge strane, postoji jedna... Dobro, ima tu i režije, ima tu da, i... Da, apsolutno. Pa to i ovi putni troškovi, do domaćica, do klijenata. I treba reći javnosti da zna da ta stručna služba je za vrijeme radnog vremena od, ne znam nija koliko traje, negdje 8 do 4, odnosno 7 do 3, da su profesionalci, da su u dane praznika, vikenda i drugo slobodno vrijeme, oni volonteri. I ne mogu ja, recimo, ako je nedjeljom angažirano 100 volontera, pisati prekovremene sate i to naplaćivati. Nego je u plaći koju primam jednostavno cijela aktivnost svakog zaposlenika u Crvenom križu. To je jedna stvar. Druga stvar je bit vrijednosti koju Crveni križ pruži građanima. I postoji jedna evropska procjena da na uloženu kunu se društvene zajednici vraća 10 kuna zahvaljujući činjenici što te aktivnosti provodi Crveni križ. Nije ovo moj izračun, to je iz ureda Crvenog križa Evropske unije. Na savjetovanju smo to čuli prošle godine kada je bio sastanak svih ravnatelja Hrvatskog crvenog križa. No dobro, pričamo danas o tjednu Crvenog križa. Eto i ovim doplatnim markicama smo razgovarali. Jel vama nije čudno da pošta uzima recimo 10% od vrijednosti prikupljenog novca za svoje potrebe? Dakle, kao za svoje troškove, za naknadu za vlastiti rad što prodaje? Pa ne mogu reći da je čudno ili nije, nego je zakonito. Ne bi li se ona trebala isto odreći ako već traži od svojih klijenata? Pa imamo mi situacija gdje se u različitim akcijama i pošta odaziva kao institucija u vlasništvu države. Da, ili drugi operateri, nije samo pošta. Odriču se svojih prihoda u različitim situacijama, osim toga pošta inače je veliki donator Hrvatskog crvenog križa kroz različite situacije. Javljaju mi da imamo još gledatelja, čini se na vezi, ali meni ne radi ovaj... signalizator. Halo, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Marija Grgić je pitao. Morat ćemo popraviti ovaj signalizator. Kažite, Marija. Čujemo se, kažite. Ja ću jako demantirati ovoga mojeg prethodnog govornika, jer kako može prozivati čovjeka koji je sve od sebe dao i za rata i za... Kad god nam je trebalo, uvijek nam je bio na raspolaganju, privatni telefon davao kom je trebalo. I kako ljudi mogu biti toliko zločesti napadat čovjeka koji zaista mu trebamo se pokloniti do zemlje. Evo, toliko od mene, ne mogu nepravdu slušati. Hvala Marija na javljanju. Pozdravi gospodinu. Da. Kojeg ja jako uvažavam, koji je došao u moju kuću mi se ispričati za jednog njegovog djelatnika koji je zgriješio. On će se sad sjetiti o kom se radi. No dobro, eto, ja samo moram obraniti pravo svakog našeg gledatelja da kaže sve što misli, jer to je jednostavno, svako ima pravo na svoje mišljenje, na svoju riječ i niko nije ni bijel ni crn, a na našim gledateljima je da apostrofira one
osobine koje su mu važne. Dakle, uvažavam i... Ja se samo mogu zahvaliti gospođi Mariji što se javila sa ovim činjenicama. To je zaista, mi radimo jako puno sa stručnom službom. Imamo jednom godišnje seminar svih zaposlenika na kojem se prorađuje od, ne znam, poslovnog bontona do općenito bontona, komunikacija sa korisnicima. I dobro je ona rekla, moj mobitel je uključen 24 sata dnevno. Ne može mi se javiti ni jedan građanin koji nije dobio odgovor na svoj poziv. To je još jedna činjenica, a treba znati da je samo u Osijeku 23.000 članova, a imam je pravo nazvati svaki građanin i dobiti moj telefon, svaki put se javljam. A opet moram još jednom podvući da se uopće ne ljutim na ovog gospodina koji je dao svoj komentar, jer to je njegovo mišljenje. Svako na njega pitanje ima pravo, legitimno i ima pravo na odgovor. On ima pravo na svoje mišljenje. Evo da čujemo i trećega gledatelja, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih samo htjela pitati nešto. Pitajte. Ja sam veliki invalid. Mirovinu imam oko 1400 kuna. I da li imam pravo kakvu pomoć ili nešto? Da, hvala na javljanju. Eto, bit će sigurno odgovor zanimljiv i za mnoge u sličnoj situaciji. Prekida se, pa nisam baš jako razumio. Dakle, gospođa ima 1400 kuna mirovinu, invalidije i nema dovoljno sredstava za život, pa šta ona može od Crvenog križa dobiti? Evo, najbolje je da sutra nazove na 205-488, neka ostavi svoj telefon pa ću se ja javiti naknadno, jer sam sutra na putu, neću moći. Ali evo, i za slične ljude koji su materijalne imaštine. Tu trebamo znati da postoji odluka o socijalnoj skrbi na razini grada i postoji zakon o socijalnoj skrbi. Mi se pridržavamo u potpunosti tih cenzusa koji su određeni, ali izlazimo u susret ljudima i izvan cenzusa prema našim mogućnostima, tako da osobno ću sa gospođom, osobno ću s gospođom porazgovarati o tome i vidjet ćemo što se... 205-488. Da, tako je. Izvolite, halo. Možete i malo pričekati, ne možete odmah ući u studio kad nazovete. Evo, halo, izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan, samo stišajte ton da vas ne buni. Evo ovako, lijep pozdrav vama i mom prijatelju Marku. On zna ko zove, njegov dobro im dava od krvi. Kažite. Živko. Htio sam samo demantirati onoga gospodina što je, da ne kažemo, lapardu. O nekim da se treba ukinuti Crveni križ, da se treba ovo, ja ne znam ko bi bio do Crvenog križa da dobro mi davao skrbi, onda bi on bio možda neki predsjednik ili nešto. Pa samo to da ga demantiram, da prvo uključi mozak, onda jezik. Jer je Marko jako puno pomoga, ne sad da njega hvalim što su moji prijatelji, kao što smo mi davaoci krvi njega, da i ponosimo se, ali ovaj gospodin bi trebao malo prije uključiti mozak, onda jezik. Dobro, jer ne bi bilo davaoce krvi da nema Crvenog križa. Marko mene zna, mi su Živko, zna, poštara. A što se tiče ovih doplatnih markica, to je išlo od svijeta vijeka pamtika, ja sam ovdje pošao 40 godina. I to je bilo u Narodnim novinama da se obavezno moraju lijepiti marke. Jer najveći su potrošači tih doplatnih markica je HEP, policijska uprava i ove velike firme. Nikad se nije niko bunio za ti kuni 15 lipa. Eto, lijep pozdrav mom prijatelju Marku i vama, Goran. Hvala vam na javljanju. Eto, čuli smo još jedno razmišljanje. Isto tako moram odpozdraviti gospodina Živka. On je bio voditelj aktiva u pošti, aktiva dobrovoljnih davatelja krvi dugo godina i on je dobio odlikovanje predsjednika Republike kao jedan od stostrukih davatelja krvi. Evo, primit ćemo još jednog gledatelja i s njim zaključujemo javljanje. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zovem Darde, ja sam inače korisnik usluga Crvenog križa i ne slažem se sa onim prethodnim govornikom, jer sam u skrbi Crvenog križa pronašla nešto što ja kao čovjek nikad ne bi mogla izdržati sa ovako malom mirovinom. Zahvalna sam do groba svima i gospodinu samo želim da ustaje u svemu onome što radi i neka ostane tako. A mi bi trebali malo drugačije početi razmišljati koji živimo i koji smo u skrbi njih i koji od njih tražimo neku pomoć. Hvala vam lijepo, ugodan dan. Hvala vama.
Ljudi su svjesni društvene uloge Crvenog križa i to je neosporno. Međutim, uvijek se postavlja ono pitanje omjera. Troši li Crveni križ više nego što mu je nužno i na taj način uzima dio sredstava onih kojima su ona potrebnija nego možda Crvenom križu. Onda se postavljalo pitanje, sjećam se, na nekih godina i koliko recimo Crveni križ zarađuje na tom vađenju krvi. Jer u nekim državama to rade banke krvi ili neki drugi, a Crveni križ je ponegdje na tom angažan, ponegdje nije. Što kaže ovaj gospodin, pa bilo bi vađenja krvi da nema Crvenog križa, radio bi neko drugi. Ali pitanje je koliko sa Crveni križ tu dobiva novca i pitanje je recimo koliko zaposlenih imate vi u gradskom odboru, a s koliko biste mogli funkcionirati? Imamo toliko zaposlenih da bi trebalo još 50% u odnosu na postojeće. Da imamo, trenutno je 36 zaposlenih, plus 23 što imamo u okviru javnih radova kao usluga pomoći u kući preko Zavoda za zapošljavanje. Međutim, još 50% kad bi se zaposlilo, onda bi mogli možda normalno funkcionirati kolika je inače gužva i uloga Crvenog križa. Što se tiče ovog, uvjetno rečeno, naplate dobrovoljnog davanja krvi, nije to plaćanje krvi, nego je to, to su određena sredstva Crvenom križu za provedbu tih aktivnosti, za promidžbu samih aktivnosti, za evidenciju dobrovoljnog davanja krvi, za recimo zahvalni obrok, jer treba znati da svi davatelji kad dolazu kad dođu na akciju davanja krvi ili mi se, ako je u tvrtki ili u mjesnoj zajednici ili negdje na javnom prostoru, onda im se osigurava zahvalni obrok, sok, kava i tako dalje, a koji ide u transfuziju dobija bon za picu. S druge strane, na razini države je to ukupno 8 miliona kuna što Hrvatski Crveni križ ubere od Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. To uopće nije nekakav novac kad se to raspodeljuje na 131 društvo Crvenog križa koje na svom području provodi akcije davanja krvi. I mislim da općenito omjer utroška sredstava koji se prikupe nije takav da je on neopravdan. A pazite, ne može ni Crveni križ raditi kao što se danas zemlja ne ore drvenim plugom, ne može Crveni križ raditi bez vozila i druge opreme. Ako policija ima vozila, mora imati Crveni križ, jer u situacijama koje su izvanredne, mi smo svi ta takozvana žurna služba i bok uz bok smo ili rame uz rame jedni s drugima u poplavama i u drugim krizama. A Crveni križ je jedan od tih subjekata unutar zaštite i spašavanja. Završili smo s telefonskim javljanjima, ali poruke i dalje stižu. Nemamo više vremena ni za poruke. Hvala vam na gostovanju. Ova tema je neiscrpna, mogli smo još koju emisiju u nastavku odraditi, ali bit će prilike. Eto, koliko je prošlo? Par godina od kad ste bili zadnji put? Pa prije 7 godina sam bio toliko u emisiji Karte na stol, ali ja stojim na raspolaganju za sve. Kad bude bilo dobrog povoda, opet ćemo se sresti. Hvala vam na dolasku. Hvala i vama. I vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Sutra od 16 u još jednoj vrućoj liniji. Nas gledajte. Doviđenja do tada.